Dobar dan svima, lijepi pozdrav još jednom. Veselim se da sam ponovno s vama. Nadam se da ste mi dobro i da ovaj cijeli projekt ide dobro, što zapravo uopće ne sumnjam. Evo, vaši projekti su već u punom jeku, puno ste radili, bili ste jako vrijedni i sad smo došli do onog trenutka kako prezentirati sad tu svoju ideju, odnosno kako je predstaviti drugima. Još jednom da se predstavim, bok, ja sam Jelena, komunikacijski umjetnik i danas ću s vama malo podijeliti upravo odgovor na to pitanje. Kako prezentirati svoju ideju? E sad, kako? Jako dobro pitanje. Danas ćemo imati jedno predavanje koje će biti malo interaktivno, odnosno što to znači. Ne govorim samo ja, već i vi dobivate neke zadatke. Tako da prije nego krenete slušati dalje ovo predavanje, molim vas pripremite jednu olovku i jednu bilježnicu, ako imate posebnu bilježnicu za ovaj projekt, ili neki najobičniji papir. Ja ću vas sačekati, a isto tako kada ćete imati vježbe u ovom predavanju, vi slobodno možete na ovoj snimci si istisnuti pauzu i samo dalje slušati. Nije uopće problem. Evo da vidite da ne valja, ja uvijek imam bilježnicu sobom, vidite. I uvijek imam jednu olovku i uvijek kada nešto slušam ili kada nešto radim, bilježim i radim bilješke i mislim da je to jako dobro i za vas, i za mlađe i za starije. Ok, sad ću vam ovako reći. Kada govorimo o prezentacijskim vještinama ili jednostavnije rečeno načinu kako mi prenosimo svoje ideje drugima, jako je važno prije svega pripremiti se. Postoje dvije razine pripreme. Jedna je ona sadržajna priprema, mentalna, joj, kako to reći, što ću sve napraviti. A druga je izvedbena, to bi značilo kad zbilja već smo sve osmislili, kada već mi uvježbavamo ono što ćemo reći. Tako da ću vam danas zapravo reći ponešto o obje vrste pripreme. Prvo idemo na ovu sadržajnu pripremu. E sad, prije nego krenete, najvažnije je postaviti si temeljno pitanje zašto. Zašto ja uopće govorim o toj temi? Sad vam to možda zvuči onako malo šašalo, ali zapravo to će vas vratiti na one same početke kako ste uopće razvijali ovaj vaš projekt. Pa sad uzmite vaše bilježnice i napišite velikim slovima zašto. I pojte odgovoriti na to pitanje. Vjerujem da kada malo pročačkate, u odgovoru na to zašto ćete naći ono temeljno veselje, onaj zanos koji ste osjećali kad ste razrađivali ovaj vaš projekt. Uzmite malo vremena, slobodno ako treba zaustavite u snimku, i napišite zašto ste se odlučili baviti tom idejom ili sve ove tjedne. Ok. Vjerujem da ste napravili vježbu, da ste zaustavili bili snimku kako smo se i dogovorili i sada idemo korak dalje. Pogledajte malo imenice i glagole koje ste našli u odgovoru na ovo pitanje zašto. Ja ću s vama podijeliti svoj primjer. Zašto se ja bavim javnim nastupima i prezentacijskim vještinama? Iako se već ovim poslom bavim dulje od 7 ili čak 8 godina i vodim svoju tvrtku komunikacijski umjetnik, nedavno sam si ponovno postavila to temeljno pitanje. Jelena, zašto se ti baviš uopće ovim poslom? I onda sam u ovu svoju istu bilježnicu žutu koju ste vidjeli napisala odgovor na to pitanje. A odgovor na to pitanje je zato što smatram da javni nastup i prezentacijske vještine izlače najbolje iz ljudi. Maksimum iz ljudi. Što se nalazi u tom odgovoru? U tom odgovoru se nalazi zapravo emocija. I, odnosno, možemo i reći onaj osjećaj, ona ljubav prema tome što mi radimo. I sada ću vam reći srž.
Srž prezentacijskih vještina je prijenos emocije. Treba prenijeti na drugu stranu taj osjećaj koji mi imamo prema svom projektu, prema svojoj ideji, prema, ne znam, svojoj knjizi ili poslu. To je ono najvažnije. Kada imamo to, ove tehničke stvari, kako se gledati, kako pisati, ma to poslu. A u odgovoru na ovo pitanje to najčešće zapravo se nalazi u, a to je taj. Ok. Onda možemo ići korak dalje. Kada smo definirali taj osjećaj i tu ljubav prema svom projektu, onda se trebamo zapitati kako da ja prenesem taj osjećaj na drugoga. Kako? Odgovor na to pitanje nam se nalazi u drevnoj zapravo tehnici pričanja priča. Danas se to u biznisu jako popularno zove storytelling i to je jako jedan fancy onako izraz, ali zapravo što je storytelling? Storytelling je ništa drugo nego pričanje priča. Vi koji ste još u nižim razredima, još čitate puno, priča, slikovnica, možda vam čak potajke ono da ne kažete nikome u školi i roditelji čitaju ili pamtite kako su bake i djedovi ili roditelji čitali priče i zapravo u tim pričama se nalazi sva vještina prenošenja naše emocije. Mi neke ključne priče pamtimo i u odrasloj dobi zapravo priče su ono što ljudi. E sad, sljedeći korak i vaš sljedeći zadatak je zapisati tu priču. Kratku priču. Kako je počeo vaš projekt? Kako ste se odlučili prijaviti na ovaj digitalni učenički inkubator? Što je to za vas znači? I tu se nemojte bojati pokazati osjećaj. Možete konkretno pisati rečenice, bio sam jako uzbuđen kada sam vidio oglas za ovaj projekt. Ili, užasno sam se veselila. Radeći na ovom našem projektu, otvorile su mi se, ne znam, razne nove ideje. Dakle, kada prepričavamo za potrebe prezentacije, trebamo se izražavati slikovito, osjećajno, kao kad pišete neki sastavak u školi. Uzmite sad 10 do 15 minuta vremena i napišite nekih rečenica koje prenose vaš osjećaj, odnosno emociju, do toga kako ste se osjećali radeći na ovom projektu. U toj priči vjerujem da ćete naći neke jednake imenice i glagole koje ste već ranije napisali u prethodnom zadatku. Zašto? Zašto sam se odlučio baš baviti tom i tom idejom? Stisnite pauzu i vidimo se nakon što ste napisali vašu kratku pričicu. Ok, kako je to bilo? Je li bilo teško ili lagano? Iz mog iskustva zapravo kad do kraja uđem u svoje srce, kad smo iskreni, onda to i ne bude tako teško. Mi samo mislimo da kad prezentiramo da to mora biti nešto drugačije od onog kako mi inače komuniciramo. Ali zapravo, što smo iskreniji, što smo bliži sebi, to smo autentičniji, što to znači ta riječ. Ovi veći sigurno razumiju, a ovi malo mlađi, što to znači? To znači biti iskren. A pogotovo mlađa populacija jako dobro zna prepoznati kad neko govori istinu ili kad neko malo možda i nije iskren. Mi to jako dobro kao publika prepoznajemo i zato je uvijek dobro biti što vjerodostojniji ili bliži onome kakvi smo mi i inače. Ok, idemo onda korak dalje. Kada smo ušli malo u to pripovjedačko, ono što će vam u pripremi pomoći dalje su zapravo neke novinarske tehnike i alati. Postoji jedna tehnika koja se zove 5W. Vjerujem da ste to s tim se susreli u školi, odnosno 5 pitanja koje se postavljaju kada se recimo u novinarstvu piše vijest. Svaka vijest mora dati odgovor na tih 5 pitanja. Da vidimo koja su tih 5 pitanja.
Prvo duplove je who ili tko. O kom se radi? Kada se pripremamo za neku prezentaciju, onda taj tko je zapravo naša ciljana publika. Kome se obraćam? Zapišite. Znači, prvo pitanje je tko. Tko je moja ciljana publika? Kome ja prezentiram svoju ideju, projekt i tako dalje. To je jako važno jer moramo ispoštovati našu publiku i probati onu našu priču, onu našu istinu, emociju, ipak malo prilagoditi našoj ciljenoj publici. Drugo pitanje, drugo duplo V je what ili što. O čemu se radi? Zapišite. Dakle, koja je ključna poruka mog projekta? Što je to? I to na način da vas razumiju svi. Znači, probajte reći što radite i objasniti svojoj baki, ako imate baku ili djeda od 80 godina. Jednako dobro vas mora razumjeti vaša baka, vaš mlađi brat ili sestra, roditelj, učiteljica. To zaista je istina. Znači, ako mi ne možemo jasno u tri riječi ili rečenice objasniti o čemu se radi u našem projektu, onda možda i sami dovoljno dobro ne razumijemo o čemu se tu zapravo radi. Znači, taj što, sada definirajte što jednostavnije. Ok, znači pokrili smo dva pitanja. Tko, što? Sljedeća tri pitanja su nam where ili gdje. Ovdje isto imamo četvrto pitanje why ili zašto. I peto pitanje when, kada. To su sad već neka praktična pitanja. Ovo temeljno why, tu opet možete ponoviti onu vašu ideju, emociju. Zašto to radite? Koja je vaša vizija? Što taj projekt može napraviti? Kako može poboljšati možda društvo? Ako radite neki projekt za vašu školu, kako to može poboljšati, ne znam, proces učenja u vašoj školi. Sad, ovo možete naravno primijeniti na sve vaše projekte i ideje. A ova pitanja gdje i kada su praktične prirode kada se piše vijest. Naravno, moramo znati kada se nešto odvija ili gdje. A za vas je to više vezano uz praktične stvari, dakle, kako objasniti što bolje neke procese, što ste radili, kojim ste se metodama koristili itd. Uzmite sad opet 10 minuta i raspišite ta pitanja. Tako ćete dobiti jedan kostur, jednu okosnicu vaše prezentacije. Ok, sad kad smo napravili taj naš kostur, zapravo smo napravili tu sadržajnu pripremu kako ćemo mi zapravo tek početi izrađivati, na primjer, našu prezentaciju. E sad, važno je odabrati formu. Ovisno o tome kakav je vaš projekt, da li je to neki tehnički projekt, da li je to neki projekt koji se tiče robotike, da li ima puno podataka. Ako ste izrađivali takav projekt, onda bi bilo dobro koristiti se PowerPoint prezentacijom. Zašto? Zato što u PowerPoint prezentaciji vi možete jako lijepo izraziti i neke brojke, neka vaša dostignuća, možete prikazati nešto i slikom. I tada je PowerPoint jako, jako dobro sredstvo koje vam može pomoći u toj izradi. Ja ću kasnije reći neka osnovna pravila za izradu PowerPointa, čisto da vam bude malo lakše. Međutim, nekad imamo takve teme kada je govor kao forma jača. Su to teme, ako ste išli raditi neki projekt koji se tiče društva, koji više spada u društvene znanosti, u humanističke znanosti. To bi značilo, na primjer, više se tiče prirode i društvo vas, nečega što ima veze s okolišem ili nečega kako poboljšati, primjer, boravak u školi za djecu s posebnim potrebama. Ja sad malo onako improviziram i bacam ideje.
tada možda moć govora u prijenosu emocije će više doći do izražaja i tada bih možda sugerirala da radije izradite i raspišete jedan dobar, kvalitetan emotivni govor koji će prenijeti vašu ideju. Jedno i drugo je legitimno. Naravno da mi živimo u PowerPointa, ali to ne znači nužno da je PowerPoint nužan i da je bolji. Sve ovisi o vrsti teme i važno je odabrati nešto što najbolje prenosi vašu ideju ili temu. Nekad je pogled osobe, lice, izričaj, način na koji netko prenosi emocije jači i bolji za neku temu. Evo. To prepuštam vama i vašim mentorima da odlučite naravno koja forma bi bila najbolja za vaš pojedinačni projekt. Ali moram reći nešto još. Bez obzira koju formu odaberete, ono što je najvažnije i na što vas podsjećam je prenijeti taj osjećaj, tu strast, to kako vi vjerujete u tu vašu ideju na vašu publiku. I to nas dovodi do one izvedbene pripreme. Ok, zamislimo sad da smo već napisali taj naš govor. Da smo napisali, izradili našu PowerPoint prezentaciju koja je fenomenalna, dakle tehnički točna, preko jako dobra. Svim, opet je čovjek taj koji treba prenijeti. I zato kada god predem vještine. Ja stavljam naglasak na čovjeka, na osobu, jer može se dogoditi da nestane struje, da ne znam, nešto nije u redu tehnički. Meni se to dogodilo u praksi više puta. I što ćete onda? Znači, ne smijemo tehničke, mislim da reći kako imamo ovako online rad, a moramo imati to nekako, taj sadržaj u sebi. Možete jednako dobro birati i uz pomoć PowerPointa i bez. A kako ćete to postići? Prva tehnika koja će vam tu pomoći je tehnika aktivnog čitanja. Što to znači? To znači da kada ćete čitati to što ste pripremili, dizat ćete pogled sa papira u neki zamišljeni, ne znam, zid ili nekome kod kuće ko će vam u tome pomoći. I na taj način, kada aktivno čitate, vi zapravo pamtite tekst. Vi ga memorirate. To je način na koji mi pamtimo naš sadržaj. Druga tehnika je tehnika kognitivnog mapiranja sadržaja. Što to zapravo znači? To znači, kao što pamtite put do škole. Aha, idem na primjer prvo do onog velikog raskršća, tu moram jako paziti, pogledati lijevo desno, to je za ove mlađe, jel? Onda imam on jedan vijugavi put, još jednom pređem zebru i u škole sam. To se zove znači jedna karta, znači aha, ja znam kud sve idem i to nekako pamtim. Za mlađe ljude koji možda su krenuli u autoškolu pa uče voziti, to isto kad razmišljate kad prvi put vozite nekamo, aha, čekaj, di ono moram skrenuti? Idem desno tamo, ne znam, kod Heinzlove, onda još idem malo ravno i onda idem, ne znam, lijevo. Jednako je kada pamtimo neki govor ili prezentaciju. Aha, prvo imam onaj uvod, prvo moram reći ovu emociju, zašto? Zato sam on tako išla po redu. Zašto smo odabrali time se baviti? Koja je naša poveznica? Zašto mi vjerujemo u to? To je jako važno. Povezati se s temom. Znači, povezati govornika i temu. Nama je to jako važno. Ti glagoli, mi vjerujemo u to i to. Vjerujemo da će naš projekt napraviti to i to. Znači, glagoli poput vjerujem, važno mi je, mislim da će to jako poboljšati. Dakle, takve jedne poruke koje su uvjeravajuće i koje govore o tome koliko vi vjerujete u to. Jer nitko nam neće vjerovati ako mi sami ne vjerujemo u to o čemu govorimo. To je jako, jako važno. Niko neće uložiti novac u moj projekt ako ja sumnjam. Pa valjda je dobar taj moj komunikacijski umjetnik, pa ne znam. Ako ja ne znam, kako će vjerovati meni moj klijent ili mi platiti za to? Pa nema šanse. Tako, mi moramo vjerovati da je to naše baš najbolje i da će riješiti neki problem u svijetu oko nas. Ok.
onda sljedeći korak mi je, ok, kad sam iznio to uvjerenje je, sad imam onih pet pitanja. Aha, ok. Moram u kratko vrijeme objasniti o čemu se tu zapravo radi. Kome je namijenjeno, što je to zapravo, kako i gdje se može primijeniti, u kojem vremenu, znači praktične stvari, činjenice. I uvijek misliti kako je to korisno za onog drugoga kome ja to govorim. Kako može pomoći onom drugome. To je jako važno. I na kraju uvijek imamo zaključak u kojem opet ponovimo ono s početka. U zaključku opet zaključujem, vjerujemo da će ovaj projekt biti jako koristan za našu školu, za naše društvo i apel, poziv na akciju. I zato vas pozivamo da glasate baš za nas, da glasate za naš projekt, jer vjerujemo da ćete na taj način i vi pomoći u poboljšanju društva oko nas. Što smo time napravili? Time smo uključili našu publiku u ono uvjerenje s početka. To je jako važno, jer publika se ovih pita, zašto baš meni sad to govoriš? Briga me, imam pametnija posla. I onako mogu nešto si u glavi misliti, uvijek mogu uzeti mobitel, nešto čvrčkati. Publika je takva, budimo realni. Znači, ako ih mi ne uključimo, nije publika loša ni zločesta, nego je na nama da ih uključimo u našu temu, da ih uvučemo, da ih angažiramo. I to je sva srž prezentacijskih vještina. Od početaka govorništva u vrijeme antike do danas. Bez obzira na svu tehnologiju, na svu pamet svijeta. Ono što je ostalo od antike, a pogledajmo malo kazalište, dakle, retorika vuče svoje korijene u antici. I do dana današnjeg se zapravo puno, mislim, promijenila se, da, naravno, ali ono osnovno je ostalo. Što nam to govori? Da ipak uz pomoć tehnologije, što sve možemo, jel? I uz pomoć ovih starih vještina, kao što je prijenos emocije pomoću pripovijedanja i priča, mi zapravo tom kombinacijom možemo zaista, ono što ja kažem, a shvatit ćete me, rasturiti u našim prezentacijama. Znači, mi želimo rasturiti, mi želimo zabiti tricu, da osjetimo naša publika, a isto tako osjetimo i mi. Kad smo prezentirali ono fantastično, da smo stavili utisak i to je to. Znači, vi želite da se vaša prezentacija u 3 do 5 minuta izdvoji od drugih. Kako ćete to učiniti? Tako što ćete prenijeti jedan osjećaj, što ćete ispričati neku priču koja je upečatljiva. I to je ona razlika koja čini razliku, vjerujte mi. Naslušala sam se milion prezentacija od svojih studenata, od svojih klijenata. I dan danas ću vam reći, pamtim one koje su bile iskrene, koje su bile hrabre, zato što su pokazale neku emociju, koje su bile slikovite, gdje su se koristile priče, i to je ono što pamtim dan danas i nakon 10 godina. Prezentacije koje možda su bile tehnički fenomenalne, ali nisu bile angažirane, nisu bile hrabre u smislu da nešto se čovjek odlučio podijeliti, to baš i ne pamtim. Tako da, moja poruka vama za kraj, da apeliram na vas, bi bio, budite iskreni, usudite se pokazati tko ste i što ste, uvijek budite vjerodostojni. I zadnji savjet, nikada nemojmo shvaćati sebe previše ozbiljno, nego taj rad koji mi radimo. Evo, znači, dobro se pripremite, to je ključ dobre prezentacije, provedite više vremena u pripremi. Winston govorio, za govor od 3 minute treba mi 3 dana pripreme. Za govor od 3 sata dovoljno mi je 3 minute pripreme. Što to znači? To znači da za upečatljive govore koji imaju kraće vrijeme treba puno više pripreme. Eto kad. Dakle, pripremajte se, napravite si strukturu po onim pitanjima, onda izradite govor ili prezentaciju i
Isto tako to onda i vježbajte, izgovarajte na glas, gnjavite ukućane da vas slušaju više i više puta, tako da kad prezentirate da nije to premijera, nego da ste već to izvježbali, da je to prešlo kroz vaša usta, tako da vam se ne dogodi da vas iznenade neke stvari u tom izvedbenom dijelu, odjednom joj kako da izgovorimo u riječ ili gle plete mi se jezik. To možete skužiti na probi ako vam se plete jezik ili ako malo se krenete tresti, ako imate tremu, da sve to odradite onako prije. Jel? Zato kod nas u kazalištu, ne znam da li znate, ali probe traju dobra 3 mjeseca, nekad i dulje. Glumci bavaju jedno te isti tekst i tek onda imaju premijeru kad su ga dovoljno uvježbali. Jel? Eto, ista stvar je s prezentacijskim vještinama. Želim vam puno, puno sreće. I jedva čekam da vidim vaše prezentacije i govore. Ako želite, možete mi ih i poslati. Filip ima moju mail adresu. Rado ću vam dati i povratne informacije ili feedback na vaše prezentacijske uratke. Hvala i vidimo se, nadam se, ponovno što prije. Lijepi pozdrav, sretno, bok!